U petak 6. svibnja učenici i djelatnici katoličkih gimnazija iz Požege i Virovitice te drugih srednjih škola s područja Požeške biskupije hodočastili su u Gospino svetište u Voćinu. Program hodočašća započeo je pokorničkim bogoslužjem pod vodstvom velečasnog Tomislava Dokoze, vjeroučitelja u katoličkoj klasičnoj gimnaziji u Virovitici i slavljem sakramenta pomirenja. Središnji dio hodočašća bilo je euharistijsko slavlje koje je predvodio požeški biskup Antun Škvorčević. Na samom početku uputio je gospi Vočinskoj pred njezinim likom nekoliko pozdravnih poklika. Prigodnu homiliju biskup je započeo govoreći mladima o Vočinskom svetištu te ih pozvao da pored intelektualne izgradnje ne zanemare svoj duhovni život i poželio im da budu budni za Boga. Svoje razmišljanje o važnosti vjere i povjerenja biskup Škvorčević je potkrijepio primjerima iz Svetoga pisma te je pozvao srednjoškolce da vjeruju Isusu Kristu. Vjera je tvoja i moja otvorenost za drugoga. Bez te otvorenosti ne može drugi biti prisutan u tebi. Bez te prisutnosti u tebi ti si siromašan i prazan. Eto, to je ta drama. Nemojte otkazati ili još gore zakazati u toj drami, pa se ne uključiti u pravi dinamizam kojem vi pripadate po Bogu i gdje vas Bog želi imati. Svoje razmišljanje biskup Škvorčević je zaključio povjeravajući sve Marijinu zagovoru. Isusova majko, Gospo naša Vočinska, pogledaj ove naše mlade ljude, nazočne na ovom hodočašću, ali i druge, koji čeznu za nekom veličinom, za nekim uspjehom. Daj im da budu veliki i uspješni po onome što tvoj sin Isus može unijeti u njih, po tijelu svome položenom i krvi prolivenoj, po ljubavi svojoj za nas, najmoćnijoj poveznici između neba i zemlje i najsnažnijoj stvarnosti koja postoji na zemlji i koja nas vodi u nebo. Nakon popričasne molitve, predstavnici srednjoškolaca su uputili riječi zahvale biskupu Antunu, te mu tom prigodom čestitali rođendan i obljetnice ređenja, kao i 25. godišnjicu postojanja Požeške biskupije, te mu uručili cvijeće. Zahvalivši na čestici, biskup je u ime nazočnih hodočasnika predvodio čin povjere Majci Božjoj, te je zahvalio svima koji su omogućili ovo hodočašće, Vočinskom župniku Ivanu Erezu i njegovim suradnicima, kao i profesorima i svećenicima koji su dopratili mlade hodočasnike, te na sve njih zazvao Božji blagoslov. Nakon misnog slavlja i kratke okrijepe, sudionici hodočašća su se zadržali u kratkom programu koji su pripremili djelatnici i učenici katoličkih škola. Program se sastojao od sportskih natjecanja na otvorenom i kviza iz općeg znanja u pastoralnom centru. Ovaj rekreativno-poučni dio programa na zabavan je način pomogao mladima da se međusobno zbliže i još bolje upoznaju, a susret je završio zajedničkom molitvom u Gospinom svetištu.